Društveni život, a onaj sportski posebno u mjesnoj zajednici Puračić, bogatiji je za još jedan sportski kolektiv. Naime, ponovno je oživljen rad šahovskog kluba Puračić na inicijativu ljubitelja sporta, a posebno onih koji vole šah, za koji opet mnogi kažu da je u isto vrijeme i sport i nauka. Veliku podršku u reaktiviranju šahovskog kluba u Puračiću dalo je vijeće mjesne zajednice Puračić, na čijem čelu je Admir Turkić. Radeći program rada vijeća mjesne zajednice Purač za 2009. godinu, veliku pažnju su posvetili, znači, radu udruženja koja su registrovana na području mjesne zajednice Puračić. Ozbiljno smo shvatili taj program, usvojili ga i u njemu stoji, znači, organizovanje i reverifikacija rada šahovskog kluba Puračić iz Puračića. Evo, stvorili su se uslovi, klub je prisustvovao u skupštini, znači kantonalnoj, uvrštene u takmičenje za kantonalnu ligu šahovsku 2009. godine. Danas je prvi meč, znači sastali su se Puračić i Orahovica. Inače, kad je riječ o udruženjima građana, znači vijeće mjesne zajednice poklanja veliku pažnju dosadašnjim prilozima, ste mogli pokazati, znači, rad jednog novog udruženja, također moto kluba Biker Boysi, koji su organizovali motorijadu, partiju, jel, na području mjesne zajednice Puračić. Evo, ponovo, znači, se vraćam na šahovski klub. Reverifikovan, radi, želja ljudi koji su dosta se takmičili, imali su krizu u svom radu, znači, u proteklom periodu neke 2-3 godine. Međutim, evo, pokazali smo da i to možemo i idemo naprijed. Osim što ste, evo, našli određeni, ja bih rekao, broj ljudi, oni zaljubljenika u šah, vi ste to malo i podržali, onako, jel, iz sredstava, iz budžeta mjesne zajednice Puračić, treba to dok ne stanu djeliti na svoje noge, što bismo rekli. Svakako, mjesna zajednica, znači, kao što sam već rekao, usvojila je program u kojem stoji pomoć u radu, znači, udruženju šahovskog kluba, u financijskom planu također se nalazi, znači, pomogli smo im u ovim prvim momentima dok ne stvori u sebi, znači, financijske uslove da mogu dalje. Šahovski klub Puračić je već jučer odigrao svoj prvi meč u okviru prvog kola šahovske lige Tuzlanskog kantona. U galeriji Doma kulture u Puračiću domaći su sa 4:2 slavili protiv šahovskog kluba Orahovica s područja općine Gračanica. U narednom kolu šahisti iz Puračića gostuju u Gornjoj Tuzli, a što se tiče sastava kantonalne lige, tu je sa područja općine Lukavac i šahovski klub Prokusovići. Sa predsjednikom vijeća mjesne zajednice Puračić razgovarali smo između ostalog i o trenutnom stanju ukupnog društvenog života u ovoj mjesnoj zajednici. Vijeće mjesne zajednice Puračić, formirano 19. januara ove godine, je vijeće u novom sazivu. Postigli smo, hoću reći sad u ovom momentu, dovoljno. Prostora ima još, zadovoljni smo, fudbalski klub je naišao u jednu krizu koju se nadamo, znači, izvlačenjem vrlo brzo, sačekat ćemo kraj sezone, navalit ćemo zajednički, znači, vijeće mjesne zajednice i fudbalski klub u daljem smjeru. Gajret radi svoj posao, znači, kako bi rekao, normalno, dobro, održavaju se redovno manifestacije, prati se ti kulturni sadržaji, znači, možemo reći svaki 15 dana nešto se desi u Puračiću u vidu tom, znači, kulturnog djelovanja gajreta. Dobro, treba naći određeni prostor za, rekao bih, sve građane mjesne zajednice Puračić, gdje će oni naći sebe, jel, i biti na neki način zadovoljni i sretni možda u svim tim segmentima. Jel su možda počeli pripreme za vaše, evo, maj mjesec je na početku, oktobar, još uvijek, rekli smo, daleko, ali dovoljno blizu. Čitave godine u Puračiću se razmišlja o tom vašaru, jel, pripreme svakako idu u tom smjeru. Građani sami sebi traže prostora, javljaju se mjesnoj zajednici, a mi smo ti koji omogućavamo, tražimo prostor. Evo sad imamo zahtjev, znači, demobilisanih boraca koji traže prostoriju, užurbano radimo na tome. Vijeće mjesne zajednice, mjesna zajednica ima novi prostor koji je treba useliti. Otvaraju se, znači, nove prostorije u Domu kulture koje će ostati slobodne, znači, za nova udruženja, za udruženja koja prostoje, a treba im određeni prostor za njihov rad.